Kupavić, mi evo četvrti put dokazujemo da ima živi. I to preko okeana, baš ovdje u ovom predivnom restoranu, koji me nekako podsjeća i na Klesu, i na Lik, i Lenu, i teatr, i Konobu, i Mirge, i Kjerzića, i Hotel Park. I ovog dinara, od Konoba, i sva ona lijepa mjesta gdje su se nekad stavili ovakvi zavrni, gdje se raja okupljala, mužila i razvijala. Živo se osjeća večeras na ovaj naš nadpun u Ivanski mišti. I bit će ga sve dok bude nas. U to ime, što nam udovoljava svakom vjeru, a teško je nam udovoljiti. Gdje smo tu mi Boga? I ako nam nešto nije počeo, nikada se ne vraćamo na isto mjesto. A evo nas ovdje već treći put. Ovaj mi Mišo sve više liči i na Ahmeta Muslija, i na Buju, Džernicu, Pirgu, Šehu. A on je postao naša raja, prije 4 godine i ostao. Hvala Mišo, care, još jedan put. I od tu njemu. Sa rajom da se skupila i stvarno sam sretna. Ja sam došla sa Floride, mislim da je najudaljenije. I trebam ovo raditi, meni je srce radilo. Pogitire, skoro me ukrati. Jer sam nju vidjela prvi put. Dobro došli svi. Udruga žena pisnica Mio je osnovana 1990. Cilj udruženja je pomoć i edukacija žena o boljevih od karcinoma. Udruženje nema nikakvu financijsku pomoć od državnih institucija i sredstva za pomoć o boljevih ženama. Isključivo aktivnosti svojih članica. Nijako moranje, ali znate da svaka pomoć, dolar po dolar je veliko, a nama i tako pomoćanje. A da vidimo kako se to nekad radilo, samo i znači. Ljubav, di je na vas srca skoče.
Ima nešto od srca do srca, neka ta kani
Good job.